Nogometaši Rijeke pobijedili su Split 2-0 u 7. kolu Maksteve prve lige. Prvo ime susreta bio je Marin Tomasov s dva pogotka. Marine, kako ste vidjeli ovu utakmicu? Ma ne bih rekao, nego momčad prije svega, pogotovo crvenoga. Pokazali smo karakter i svaka čast momcima na borbi, htjenju i mislim da smo zasluženo uzeli 3 boda. Da, sigurno, imali ste pregršt prilika. Je li bilo možda straha da kad ste ostali s 10 igrača da Split neće izjednačiti? A više strah kad, što si rekao, kad priliku ne daš da te ne kazni, ali u ovom slučaju stvarno smo igrali, nismo im dopuštali niti malo prostora, ni mista da uopće nas ugrozu, tako da, kažem, samo je moglo više završiti za nas. Bila je to ona prava Rijeka kako smo svi čekali, puno šansi, puno trke, puno otvaranja, šteta da nije rezultat bio veći. Istina, ma ni prava Rijeka uvijek, samo eto, dogodi se taj splet nesretnih okolnosti, gdje se sad tek stabilizirali što ti kažeš, ali stabilizirali se zato što je rezultat. Znači, nastaviti ovako raditi, ovako zalagati se na terenu i to i neće biti straha. Mislim da je to što si rekao Rijeka, kako ste navikli gledati. U idućem kolu dolazi Osijek, ovo je odlična najava i poziv navijačima. Ma svakako, ne samo najava, nego da smo mi što ste rekli vratili se na Rijeku, kako ste rekli, navikli gledati, tako da kogod dolazi moramo gledati prije sebe, trenirati, raditi, mislim svakim pristupom i to, samo taj možda gram sreća ako odluči, ali inače mislim da će samo nas pitati. Hvala i sretno. Hvala.